Pa dobro, evo, ja sam jučer napisao da smo sve ovo praktički ne samo opisali, nego nacrtali prije izbora i protekle 4 godine mandata što će se dogoditi s Domovinskim pokretom i da, nažalost, se iza Domovinskog pokreta kriju mutni interesi, gospodarski interesi, prljavi kapital i da je ova ideološka priča samo krinka za ostvarenje tih gospodarskih interesa. Puno je uloženo u Domovinski pokret, puno novca, novac treba vratiti, novac se može vratiti ulaskom u vlast, dobivanjem resora koji su važni ovim sponzorima, tajkunima koji stoje iza Domovinskog pokreta, dakle Radiću i Vujnovcu. I, nažalost, dogodilo se upravo to. Ja ne likujem, nije mi zbog toga drago, ovo će biti jedna od najkorumpiranijih vlada, vrlo vjerojatno, u povijesti Hrvatske, jer je već ona samo Plenkovićeva bila takva, a sad još imamo i ovaj gospodarski interes koji je preko politike sada odlučio dodatno zagospodariti Hrvatskom i to svakako nije dobro. Mi smo nakon izbora, budući da su građani dali povjerenje u određenoj mjeri Domovinskom pokretu, pokušali pridobiti Ivana Penavu nadajući se da će on se uspjeti otrgnuti od te gospodarske sfere koja stoji iza Domovinskog pokreta, ali nažalost to se nije dogodilo. Nudili smo mogućnost da Ivan Penava kao predsjednik Hrvatskog sabora kontrolira te procese, da donesemo zakon o porijeklu imovine, da donesemo niz antikorupcijskih zakona, da ukinemo lex AP, da uvedemo jedinstveni dječji doplatak, da povećamo mirovine našim umirovljenicima. Na kraju su se oni odlučili za to da dva resora dobiju Radić i Vujnovac, dakle gospodarstvo i poljoprivredu, a jedan resor koji će poslužiti kao krinka da se oni bore, evo, da vrate hrvatsko iseljeništvo, da preokrenu demografske trendove, iako je sasvim jasno da za to nije potrebno ministarstvo. Demografija se provodi kroz sve resore, ne treba poseban resor za to, nama će sada godina dana trebati samo da se ustroji to ministarstvo, a od ove priče o ideologiji, o zaštiti naše djece od lijevih, anacionalnih, globalističkih politika, ništa, obrazovanje su prepustili HDZ-u, kulturu su prepustili HDZ-u i što imamo? Imamo Plenkovića kao predsjednika vlade, istog onog kojeg su nazivali veleizdajnikom, lopovom, globalistom. Sad su oni u tom globalističkom vagonu, zajedno svi, i Ćipe, i Penava. Ali Pupovac je tu. Pupovac kaže da ćemo im potpisa koliko god treba. Pupovac neće biti samo tu sada kod ovog prvog izglasavanja da valjda dokažu DP-ovci neku svoju principijelnost, ali od principijelnosti nema ništa. Gdje je Ćipe? Gdje je Ćipe nestao? Gdje je nestao Markuš kojeg je Plenković optuživao da je odgovoran za napad na Banske dvore? Gdje su ti ljudi? Sakrili su se. Pogledajte što im ljudi pišu u komentare na Facebooku. Evo, gledam sada, ograničili su komentiranje na društvenim mrežama. Dogodilo se ono što smo mi govorili da će se dogoditi, ali nažalost jedan dio građana nije slušao sve ono što sam ja, a i moje kolege iz Mosta protekle 4 godine govorili. Ne želim sada likovati, ne želim koristiti teške riječi. Ja se nadam da će ovo i ovakav Domovinski pokret uspjeti barem nešto od tih politika koji su zagovarali provesti, jer mi nemamo puno vremena. Nama Hrvatska izumire pred očima, hrvatska nacija nestaje, ne znam jesu li toga svi, sve Hrvatice i Hrvati, svi građani Hrvatske svjesni, ali nešto se treba promijeniti. Pa evo, ako i ovakva vlada, koja sigurno nije nešto dobro za Hrvatsku, napravi nešto u tom smjeru, mi ćemo to pozdraviti. Možda će biti ponovno oporba, ali konstruktivna oporba. Nudit ćemo i svoje politike, branit ćemo svoje vrijednosti, ali ćemo se suprotstavljati lopovluku i korupciji kao i dosad. Biće puno teže. Mi znamo koliko je moćan Vujnovac, znamo koliko je medija već poklopio. Sad će njihova moć biti još veća, kontroliraju ministarstvo gospodarstva, znamo koliko novca tu leži za razno razne konferencije, za kupovinu medija, za kupovinu, dakle, i anketa za istraživanje javnog mijenja i svega onoga što je njima potrebno, ali
mi svoju politiku nećemo mijenjati, pokazali smo se autentičnima, pokazali smo se vjerodostojnima, ono što smo građanima govorili prije izbora, to im nastavljamo govoriti sada nakon izbora. I ja još vjerujem da ima nade za Hrvatsku. Netko će reći kako ima kad je ponovo HDZ pobijedio na izborima. Nije. HDZ je dobio negdje oko 670 tisuća glasova. Oporba je dobila preko 1.200.000 glasova. To što je 12 zastupnika Domovinskog pokreta, koje je i predsjednik Milanović u svojim statusima prije izbora karakterizirao kao one koji su protiv HDZ-a, govorio je nemojte glasati za HDZ, glasajte za Domovinski pokret, SDP, Most. Dakle, oni su bili dio tog korpusa koji je zagovarao promjene na kraju. Evo, ne da su otišli samo s HDZ-om, nego su otišli s Plenkovićem.